Ti si duša moga tijela. Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. U pogledu tamne noći, gdje me tvoja ruka srela, šaptale su moje oči, ti si duša moga tijela. Ko dva stabla ogoljela, bez kajanja i nadanja, dotakli smo jedno drugo u trenutku postojanja. Čudno smo se razumjeli. Trebale nam nisu riječi, procvjetale grane duše, vidjele su put ka sreći. I trepere još u mraku, dva pogleda usplamtjela i šapuću pjela jutra, ti si duša moga tijela.